Gle sad ovo. Park u Opatiji, centar grada. Gle ovo, gle ovo. Gle lisičarke. Vidi lisičarke ovdje, a? Lisičarke, lisičarke. Vidi ovdje lisičarke. Vidi ovo. Vidi lisičarke ovdje. Vidi ovdje lisičarke. Vidi ovdje lisičarke. Još. Neke su već stare, ali ima i dosta mladih. Gledaj sad ovo. Vidi lisičarke. Vidi lisičarke. Vidi koji komadi, gledaj ovo. Vidi ovo. Ove su već stare ovdje. Pazi ovo. Pazi još lisičarke ovdje. Pazi ovo. Ovo je predobro. Ovdje isto neka gljiva. Ne znam baš točno koja je, šta je. Ovo je nekakva vrsta vrganja, neka vrsta. Ne znam točno koja. Da vidimo ima li još lisičarki. Mora biti još, mislim da sam ih još vidi. Predobro je. Eto, toliko je evo još lisičarki. Evo tu. Vidi ovaj gromada ovdje, gledaj. Znači, toliko je star ovaj park i predivan i čist i šta ja znam. Nije prekopan. Evo i ovdje isto još jedna ta vrganjevka. Lisičarke. Tu još, gledaj. Da se mi cijeli lisičarki toliko dobro razvio i opstaje. Vidi lisičarke ovdje. Vidi ovdje tamo. I ne seku se stabla i ne kopa se previše. Tako da možete i u parku u Opatiji nabrati lisičarke. Samo ne znam koliko je to preporučljivo, pošto je odmah tu cesta, gledaj, to je odmah cesta. Pa onda nisam siguran. Iako mislim da je dosta čisto, evo i ovdje lisičarke masu. Tako da bi se moglo brati i jesti. A šta ja znam, nisam baš skroz siguran koliko je to dobro. Jer često se gljive hrane i sa nekim anorganskim tvarima. Evo vidi ovdje, svježa lisičarka. Vidi kako lijepo znaju. Pa sad bog, pa nisam baš siguran da li je pametno pobirati ovo iz parka. Iako jednom sam pobrao, ali ne baš u ovom parku, jednom drugom parku, isto u Opatiji, sam isto pobrao lisičarke i jeo ih. Odnio sam ih zapravo u Španjolsku i jeo sam ih zapravo u Španjolskoj. Pa evo, ništa mi nije bilo, to je bilo 2019. I nahranio jednu Brazilku sam nahranio s tim ručkom, ona je rekla da je bilo odlično.